ćemo jednog neobičnog dječaka koji se neobično kretao. Danas je sve nešto neobično. Sada ćete vidjeti i zašto. Pažljivo poslušajte zadatak. Jedan se dječak vraćao kući iz škole tako da je hodao dva koraka naprijed, a jedan natrag. Ukoliko će koraka takvog hoda prijeći udaljenost od četiri koraka? ovaj zadatak uopće ne izgleda jednostavno. Pogledajmo prvo što nam je poznato. Poznato nam je da se dječak kretao na način da je napravio dva koraka naprijed pa jedan natrag. Pa opet dva koraka naprijed, jedan natrag. Dječak je do svoje kuće imao četiri koraka ali on nije htio napraviti samo četiri koraka, već je malo zakomplicirao cijeli taj put. Pogledajmo kako se kretao. Ovdje je dječak, a s desne strane je kuća. Dakle, dječak je napravio dva koraka naprijed. A potom se vratio korak natrag. Pa opet dva koraka naprijed, pa korak natrag. Napravio je još dva koraka naprijed, stigao je do ulaznih vrata i sada se više nije vraćao natrag vidimo da je dječak do kuće imao četiri koraka ali on ih je napravio puno više pogledajmo prvo je napravio dva koraka a onda se vratio jedan natrag dakle dva minus jedan pa je napravio još dva koraka naprijed i vratio se jedan korak natrag na kraju je napravio dva koraka naprijed i nije se više vraćao natrag jer je bio pred ulaznim vratima. Dakle, dječak je do kuće imao koliko koraka? 2 minus 1 je 1. 1 plus 2 je 3. 3 minus 1 je 2, a 2 plus 2 je 4. To smo vidjeli i u zadatku. Sada smo samo provjerili. Rekli smo da on nije napravio samo ta četiri koraka, već puno više koraka jer se kretao na neobičan način. Koliko koraka je dječak napravio ukupno? Kako ćemo to izračunati? Vidimo ovdje korake koje je napravio. U ovom zadatku smo zbrajali i oduzimali. A sada ćemo sve korake koje je dječak napravio zbrojiti. Dakle, slično ovako, ali ćemo samo zbrajati da vidimo koliko je to ukupno koraka. Pa da vidimo. 2 plus 1 jednako je 3. 3 plus 2 je 5. 5 plus 1 je 6. A 6 plus 2 je koliko? Osam. I kako glasi odgovor na pitanje? Ukoliko će koraka takvog hoda prijeći udaljenost od četiri koraka. U osam koraka. Dakle, dječak će u osam koraka doći do svoje kuće, a mogao je u četiri?